Amin. I da govori, kako da ne galamim, da, gospodine Stevandiću, kako da ne galamim, krik bi kruo iz vamene, vi niste svjesni posljedica koje ćemo trpiti svi 4 godine. Ja sam uradio što je do mene, ali mora izaći iz mene krik. Iskreno govorim, posljedice su katastrofalne. A mi, gospodine Vukanović, nemamo ovdje prostoriju za galamu i vrištanje. Ja pa nije molim, to galama i vrištanje, to je malo temperamentni govor. Mi vas ali on razumijemo, zaslužuje ja vas i 3 decibela više nemojte, u odnosu šta se događa i šta nam slijedi. Nemojte. Ali ja nisam kriv. Ovo je sramota. Ovo je izdaja. I sjetio sam se velikoga, sa njim su završili prvi dio izgladanja, kad kaže, ovaj narod u svojoj istoriji nijednu pobjedu nije mogao da donosi zbog izdajica i kukavica. Na svakog junaka imali smo na svaku pobjedu 2 poraza. Na svakog junaka boljeg izdajnika. A za malo vlasti i za malo čara spremni smo da izdamo sve. Oca, majku, brata, sestru, narod, zemlju, sve!